Pa moje ime je Jelena Zeran, rodom sam iz Vukovara, znači rođena u Vukovaru, u prgonstvu sam bila pa nekako svuda po Hrvatskoj okolo, nakon čega sam se naravno prvo mogućnosti kad sam se mogla vratiti u svoj grad, vratila nakon što smo obnovili kuću. Sada sam ovdje u Vukovaru, radim za jednu talijansku banku, na talijanskom jeziku je za posao i živim i dalje u svom gradu. Pa ja sam otišla sa 10 godina, znači taman sam sa 9 na 10 navršila tijekom Domovinskog rata, odnosno u podrumu Vukovarske bolnice. Sjećanje na prije rata su jedna jako ugodna, lijepa sjećanja. Puno nas je djece bilo u ulici, inače sam sa Sajmišta, koji što je dio Vukovara. Jako nas je puno djece bilo i igrali smo se stalno i baš je bio onako jedan jako divan, prekrasan grad. Moja sjećanja od samoga rata su onako već puno dublja. Dakle, sa Sajmišta smo trčali ispred tenkova koji su krenuli rušiti moj kvart. Bježali smo po cesti sa Zreče, nismo stradali. Tu smo bili mama, brat i ja. Jer smo išli kući nahraniti životinja, pa smo onda kako smo se vraćali su nas tamo uhvatio konvoj tenkova. Nismo očekivali, nismo vjerovali da postoji tako nekako zlo i da uopće ikad u životu može doći do rata. Nakon nekog vremena smo prešli u Vukovarsku bolnicu jer Sajmište je već počelo padati već tamo sredinom 9. mjeseca, pa nismo imali više gdje biti. I svoj rad smo dočekali u podrumu Vukovarske bolnice. Imali smo tu priliku, kako to uopće objasniti. Znači, taj trenutak kada je na Vukovarsku bolnicu, odnosno konstantno su padale granate, bombe, pucalo se. Međutim, isto tako smo imali i onaj dio kada je pala baš Kremača, takozvana avionska bomba na Vukovarsku bolnicu, tada smo se isto nalazili tamo. Tako da većinom su to neka sjećanja koja, recimo kad se čovjek sjeti 91. rata, onda onako to nekako najviše ozvanja. Ne sudim ljude prema nacionalnosti, niti prema vjeri, niti apsolutno imam nekakve predrasude. Zaista ne mogu shvatiti uopće niti u glavama političara, niti u glavama ljudi koji su sudjelovali u agresiji na Hrvatsku. Ne mogu uopće prepoznati motiv i kako je to uopće moglo doći do toga. Nažalost, došlo je do toga, mi to do samog kraja nismo vjerovali. Mi smo stalno mislili prestaće. Tako da jednostavno nismo imali tu nekakvu, nekako da se znalo je sutra počinje rat i sada ćete vi ratovati ovdje. Počelo se pucati, prestalo se pucati, počinjalo i onda je odjednom baš krenula onako totalna agresija. Teško objasniti, vjerojatno samo politika, ništa drugo. A da, u biti Hrvatska je htjela postati samostalna i suvremena Republika Hrvatska, dakle samostalna država, odcijepiti se, što naravno Jugoslaviji nije odgovaralo. Pa dakle, ratom su htjeli jednostavno zadržati i ovaj dio, odnosno ugrabiti što više teritorija Hrvatske kako bi oni imali više, dakle samom teritoriju. A mi smo nekako, nažalost, u Vukovaru ostali još 2 dana poslije pada. I onda smo izašli u konvojima prema Srbiji. Tamo smo ostali 1-2 dana i noć, gdje su od nas tražili da postanemo njihovi građani, da će nas oni prihvatiti jer nas Hrvatska ne želi. Mi smo na to samo šutjeli i onda su nas ipak vratili u Hrvatsku, dakle prvo u Pitomaču. Tad sam već bila 4. razred osnovne škole. Djeca su bila divna, stvarno su me iznimno prekrasno prihvatili, profesori, jako jedni ugodni ljudi. Bili smo smješteni po kućama, nisu oni imali hotele niti kakve pansione, nego smo jednostavno živjeli u kućama sa drugim ljudima i bili su vrlo ugodni. Nadalje smo onda išli, kod nas se život vozio, bili smo neko vrijeme u Selcu na moru, pa smo bili u Kumrovcu, više puta smo se u više navrata u razne smještaje u Zagreb vraćali, pa u Kumrovec, pa onda opet u Zagreb. Dosta perioda svog života sam provela upravo u Zagrebu i nakon toga smo se vratili nazad. 2000. godine sam se vratila, dakle otišli smo 91. krajem 91. 20.11. i vratili smo se pa tako nekako čak i krajem 2000. godine, tako da smo već pune 22 godine ovdje.
Pa u većini da, ja se opet ovdje vraćam na to da ne sudim nikoga i svi smo mi različiti. U nekim mjestima bilo je neke djece, ljudi koji su nekako zazirali od nas, ovi prognanici, a ovi da pače, čak sam u jednoj od škola koju sam izmijenjala dobila od jednog dečkića koji je bio stariji od mene 2 godine jednu jako ružnu rečenicu kad je rekao, a šta ste sad vi tu došli kod nas, trebalo vas je sve pobiti tamo. Tako da je to, klinci smo bili, djeca i onda onako to nekako baš znaš šta si prošao ovdje i kako ti je bilo i kako mnogi sa nama nisu vratili, su zaista bili ubijeni i onda da neko ti to tako želi malo nepodnošljivo, ali to su samo evo pojedinci, uglavnom smo se uvijek osjećali svuda dobrodošli i prihvaćeno. Pa u biti kad smo napustili Vukovar ja sam ponijela jedino svoju čelavu bebu. Nju sam imala, nju sam ponijela sa sobom i ništa drugo više nismo ponijeli, tako da od materijalnih stvari zaista onako čovjeku niti ne bi trebalo nešto nedostajati, to je materija i kuća se izgradi, stvari se kupe nove. Ostao mi je otac koji se više nikada nije izvukao iz Vukovara, dakle ubijen je isti taj dan kada smo mi otišli, što je u biti bio i mamin rođendan, tako da nismo više slavili rođendan od moje mame. Nosila sam svoju čelavu bebu, međutim nje više nemam. Nje nemam zato što sam u Sremskoj Mitrovici u jednom od tih dvorana u kojoj smo spavali naletila na jednu djevojčicu. Ona je bila mlađa od mene 2 godine. Mama je rekla kako je njoj mama ubijena pred očima. Ja nisam znala što da radim. Tako sam imala, držala sam svoju mamu za ruku, a ona svoju više nikad neće uhvatiti i ja sam moju čelavu bebu dala njoj. Jednostavno, onako kao iz neke empatije, kao evo ti izvoli, nemam ti šta drugo dati. To definitivno da, i to je ono čega se sjećam i iz podruma bolnice i svega ovoga što sam vidjela, dakle i najbolje i najgore. Neki se ljudi pretvore u zvijeri, a neki ljudi u heroje, u neviđene heroje. Ti su ljudi s osmijehom izlazili, s osmijehom su nas dočekivali, nisu nam pričali šta se događa na ratištu, naravno s obzirom da smo djeca, nego sve to nekako okretali da mi ne osjetimo koliko je to u stvari strašno vani. Pa da, po tuđim kućama, tuđim stanovima, hotelima, smještajima, političkim školama raznoraznim, nema di nas nije bilo. Onako je bilo dosta stresno, tamo uđeš u nekakav razred, upoznaš se sa djecom, stekneš prijatelje, evo možeš se seliti. Yeah. Pa vjerovatno je, ali možda upravo na taj način da me malo jača ratnog područja, da onako joj jadan, tako da su me u biti svakodnevno ljudi zbog mog naglaska podsjećali na moj grad. Pa kako sam krenula u srednju školu, tada sam u Zagrebu živjela, znači zadnjih 6 godina, 7. i 8. razred i cijelu srednju školu sam bila u Zagrebu. Tamo sam se osjetila kući. Tu sam jednostavno osjećala da pripadam i tamo mi je bilo zaista dobro i čak mi je bilo jako teško vratiti se kao jednoj tinejdžerici 19 godina, vratiti se u razrušeni grad u kojem više nikoga ne poznaš, koji te samo podsjeća na najtragičnije događaje. Bez obzira na kuću i sve, ja sam ipak htjela ostati u Zagrebu. Ali naravno obitelj se cijela vraćala, obitelj je ipak što nam je prvo i na prvome mjestu, tako da sam se vratila zajedno sa njima. Meni to bilo užasno stresno. Strašno, baš ako ne mogu naći dovoljno jako riječ da ja izrazim te svoje emocije. Vratila sam se u Vukovar, ja sam bila u depresiji 2 mjeseca. Nisam nikoga ovdje poznavala. Svi moji prijatelji nisu se vratili, bili su djeca, otišli su dosta ranije, neki su još ostali i iza mene, pa su tek imali još veće traume rata i onda apsolutno nisu htjeli dolaziti u Vukovar, kamoli se vratiti živjeti. Tako da je bilo jako, jako gadno iz Zagreba, iz onog prekrasnog središta jednog velikog grada koje sam stekla prijatelje doživotne. Otići ovamo i nemati nikoga, bilo je grozno stresno, plus naravno dodatnu tragediju je stavljalo to, zato što dok sam bila u progonstvu sjećala sam se Vukovara i svega, ali nisam razmišljala o ratu. Kad sam se vratila u Vukovar, svaka ulica me podsjećala na nešto. Ovdje smo bježali pred tenkovima, ovdje smo prolazili pored mrtvih tijela na cesti. Tako da baš mi nije bilo ugodno vratiti se nazad. Nekakva nadanja su uvijek bila naravno zadržati obitelj na okupu, znači normalan posao, jednostavno uspijevati
Pogotovo kad sam se vratila, u biti dok se nisam vratila, naravno san mi je bio da se i ne vratim, zato što sam znala kakav sam Vukovar ostavila. A kad sam se vratila, bilo mi je naravno san da se malo uklopim u gradu, ljude, da nekako stvorim svoje gnijezdo nekako ovdje, i mislim da sam to i uspjela. Jako puno ljudi sam upoznala, dosta njih se kasnije naknadno vratilo narednih godina, tako da su mi došli još neki prijatelji s kojima sam se i u Zagrebu družila. Stvorila sam svoje gnjezdašce, svoj stančić, krug prijatelja i fino sam si formirala svoj život. Ispunila sam si svoje snove. Drago mi je, manji je grad, ljudi su jako divni. U biti cijeli grad je jedno društvo, svi se nekako družimo i svi se poznajemo. I jako je ugodno kada prođeš po gradu pa poznaš jednu osobu pa drugu, pa te svako pita kako si. Vukovarci su stvarno divni ljudi.